Bok, ja sam Vedrana i danas ćemo peći baklavu s jabukama i orasima. Prvo ćemo izmučkati jaja zajedno sa šećerom, dodat ćemo ulje, kiselo vrhnje i malo praška za pecivo. Pa ćemo krenuti. Ulje. Kiselo vrhnje. I malo praška za pecivo. Evo, to bi bilo to. Sad smo napravili jednu podatnu smjesu koju ćemo mazati preko kora. Sad ćemo smjesu koju smo napravili razmazati po korama za savijače. I tako 5 komada kora i znači 5 puta smjesa. Nakon pete kore ćemo staviti naribane jabuke koje ćemo posipati sa orasima koje smo izmjeli i izmiješali zajedno sa jednom žličicom cimeta. Evo, stavili smo petu koru i na nju sad ide naribana jabuka, kila, bez šećera, bez ičega. Evo, sad smo ih lijepo poravnali. I krećemo sa orasima i cimetom. Evo, izmiješamo orahe i cimet zajedno i lagano ih posipamo. I nastavljamo s korama. Kora. I nastavak smjese. E tako, to je to. Ali sada moramo uzeti jedan dobar nož, oštar, tako da zarežemo baklavu, da se jednostavno sve zajedno prožme i da se to fino može speći. Režite kako hoćete, da li na kockice ili na trokute, to je sve po vašoj volji. Evo, to je to. I sad ćemo to staviti sve lijepo u pečnicu na jedno 165 stupnjeva, 170, na nekih 30 do 40 minuta, sve zavisi od pečnice. Naša baklavica sa jabukama se spekla, lagano se prohladila i sad ćemo je malo razrezati i servirati. Sva je fina hruskava. Evo ga, naša baklava, dobar tek.